Dragi gledatelji, podsjećamo da i danas na snazi nova odluka udruženog svjetskog predsjedništva, koja radi općeg dobra, zabranjuje bilo kakav izlazak iz vlastitog doma, te je onemogućena i izričito se zabranjuje komunikacija svake vrste. Podsjećamo, navedena odluka je izglasana radi našeg dobra i još uvijek nije poznato kada će se ista ukinuti. Jer mislim drugčije, ne poštujem ih, ne dajem što traže.